Sveti Arkadije. Na današnji dan spominjemo se sveca koji živio u 3. stoljeću u gradu Cezareji, za vrijeme vladavine velikog progonitelja kršćana, cara Valerijana. Kad je car 253. godine izdao svoje prve progoniteljske dekrete protiv kršćana, Arkadije se povukao u samoću kako bi se molitvom i pokorom pripremio za moguće mučeništvo. Svoje imanje i svoja dobra dao je na upravu povjerljivom prijatelju. Arkadije nije sudjelovao u propisanom prinošenju žrtava bogovima. Vojnici su po naredbi mjesnih vlasti ušli u njegovu kuću kako bi ga odveli na žrtvovanje. Nisu pronašli Arkadija, pa su uhvatili njegova prijatelja. On je to saznao, pa se sam prijavio sucu. Nije htio prinositi žrtve idolima. Osudili su ga zato na teške muke i okrutnu smrt. Arkadije se unatoč svemu nije dao slomiti. I krvnici su slušali kako govori sam sebi. Sretni udovi, sad ste mi tek postali pravo dragi i dragocjeni, jer od sada doista pripadate Bogu, budući da ste mu prineseni za žrtvu. Njegova smrt bila je i njegova pobjeda.